Svake godine na Mladu nedjelju iza Uskrsa počinje i traje sve do jeseni običaj da se nedjeljom na vrelu Svetoga Jakova u Deževicama služe svete mise. Tako i ovaj put ispred crkve do zavjetnog vrela prošla dugačka procesija s kipom Svetog Jakova uz molitvu krunice i prigodne pjesme. Pa kroz povijest crkve procesije su bile jako važne i na taj način se evo pridavala važnost svecima i naravno preko toga se slavio sam Gospodin. U zadnje vrijeme, u ovo naravno modernije malo doba, te procesije su na neki način iščeznule, što je veoma osiromašilo katoličku crkvu. Ja sam ovim nastojao, pogotovo u ovoj župi koja je ratom stradala i iseljena na poseban način, nastojao živjeti bar nešto što nije do sada bila tradicija ni običaj ovdje, da se evo koliko toliko vrati taj neki izvorni evo način slavljenja svetaca i preko njih naravno slavljenje Boga. Mislim da je to važno za ovaj kraj upravo kao povratnički, a isto tako vjerujem da ljudi iz drugih krajeva i župa koji dolaze ovdje hodočastiti Svetome Jakovu i Snježnoj Gospi osjećaju tu potrebu i da vole i da se nešto događa i da svakako da volimo kad vidimo nešto što častimo. U procesiji je sudjelovalo i 50-ak bogoslova Vrbosanske katoličke bogoslovije u Sarajevu sa svojim odgojiteljima, a sveto je misno slavlje na zavjetnom vrelu Svetoga Jakova predvodio njihov duhovnik velečasni Vladimir Ošap. Pa u istinu se radujem da je danas ovdje s ovim narodom i cijela naša bogoslovija i svi bogoslovi sa svojim poglavarima i da možemo podijeliti to radosno druženje svih nas vjernika na ovakav jedan prelijepi dan, svibanjski dan, i kada evo crkva označava i majčin dan. I Bogu hvala da ja sam ovdje danas prvi puta i mnogi bogoslovi su ovdje po prvi puta. Nekako smo htjeli da odazovemo se na poziv župnika, da to bude naš Emaus. Inače je poznato u crkvi da drugi dan po Uskrsu vjernici idu drugima na čestitanje, jedni drugima. Tako smo i mi danas ovdje nakon naših odmora kratkoga uskrsnoga došli na ovo druženje. I danas je uistinu konkretno ovaj današnji dan je toliko bogat sadržajem. Recimo, prvo što je to jedna uskrsna nedjelja, dakle živimo u uskrsnom ozračju i uskrsnoj radosti. Drugo što je ovo i početak svibanjskih pobožnosti, dakle kad na poseban način želimo počastiti našu nebesku majku, ali ovo dan i majčin dan, zato od srca svim majkama želim čestitati na hrabrosti, ne samo da su rodile i rađale, nego odgajale i podizale djecu, i zahvaljujući našim majkama, evo mi smo i ovdje danas, kao i vi. Danas je dan kad želimo počastiti Svetog Jakova Markijskoga i zato se okupljamo na njegovom vrelu, koji je inače na ovim prostorima bio prije nekih 550 godina, čuveni propovjednik, ali i pokornik. Isto tako, ovo je danas i Štadlerov dan. Dakle, 8. u mjesecu je uvijek Štadlerov dan spomene na njegovu smrt koja je bila 8. prosinca 918. godine. Evo da i Mlada nedjelja, kako ste rekli, tradicionalno poznata u narodu kao jedna posebna nedjelja kada valja posebno, evo kažem, barem te nedjelje biti dodatno uporan, ma koliko kilometara bilo udaljeno, ali da se dođe na svetu misu i da se počasti presveti oltarski sakramenat. Veliki broj vjernika koji je došao na misno slavlje na Mladu nedjelju Deževice dokazuje kako će ove procesije i svete mise doista postati ukorijenjena tradicija, iako je u ovo vrijeme u susjednim župama razdoblje sveti pričesti, krizmi i misa na grobljima.